Formiranja 50. samostalnog bataljuna Zbora narodne garde Virovitica, prve ratne postrojbe na prostorima Virovitičko-podravske županije. Istodobno obilježavamo i dan udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata Republike Hrvatske, ogranka Virovitica. Godina 1991. zasigurno je najznačajnija godina u novijoj povijesti Hrvatske. Tri desetljeća poslije, prve misli i sjećanja vode na ta teška, sudbonosna, ali istodobno i slavna vremena kada se vodila odlučna bitka za opstanak Hrvatske na samom početku njenog osamostaljenja, u čemu su domoljubi Virovitice bili među prvima. Točno mjesec dana nakon prvog postrojavanja jedinica Zbora narodne garde Republike Hrvatske u Zagrebu, 28. lipnja formira se u Virovitici dragovoljački 50. samostalni bataljun Zbora narodne garde, i to od domoljuba koji su se vojno organizirali i naoružali još tijekom 1990. godine. Ustrojem Zbora narodne garde, žitelji Virovitice mogli su konačno odahnuti, jer se upravo ovaj grad spominjao kao dio zapadne granice Velike Srbije na liniji Virovitica-Karlovac-Karlobag. Pored blokade vojnih objekata JNA, pripadnici 50. bataljuna sudjelovali su više borbenih akcija izvan općine Virovitica, i to u Jasenovcu, Hrvatskoj Kostajnici, Hrvatskoj Dubici, Dalju, Laslovu, Tenjskom Antunovcu, Podravskoj Slatini, Grubišnom Polju, Četekovcu, Pakracu, pomažući domaćim postrojbama u obrani od agresora. 50. samostalni bataljun u suradnji s pripadnicima policije 2. rujna 1991. uspješno je realizirao još jednu akciju Jasenaš, iz koje su Srbi minobacačkim napadima pogađali rubne dijelove grada Virovitice. Time je selo Jasenaš postalo prvo oslobođeno naselje u Republici Hrvatskoj. Već sredinom rujna pripadnici bataljuna oslobodili su sve vojne objekte JNA na virovitičkom području, među kojima i vojarnu, čime je Virovitica postala prvi potpuno slobodni hrvatski grad. Stalnim promicanjem istine o Domovinskom ratu, obilježavanjem ovakvih obljetnica, moraju se svi ti datumi oteti povijesnom zaboravu, jer samo tako ćemo ispuniti dug prema poginulim, nestalim i umrlim hrvatskim braniteljima. Nestale i umrle hrvatske branitelje, jutros je u župnoj crkvi Svetog Roka u Virovitici služena sveta misa, a ovdje ispred spomen obilježja poginulim braniteljima Domovinskog rata Virovitica, za sve njih zajedničku molitvu predvodit će župnik župe Svetog Roka i gvardijan Franjevačkog samostana fra Bernard Barbarić. Za polaganje vijenca, svečanim korakom, stupaj! Počasni, pozdrav! Poštovane dame i gospodo, gospodine predsjedniče, znam da vas obveze vode odmah dalje, ako budemo imali vremena da bar popijemo kavu. U svakom slučaju, od svih poštenih branitelja, poglavito pripadnika 50. samostalnog bataljuna, kompletno zapovjedništvo je ovdje, ja vam se zahvaljujem što ste se uhvatili vremena i došli u ovu malu Viroviticu. Isto vremeno se sramim pred vama, zato što vas nisu dočekali kao predsjednika države. To govori o njima. Mi poštujemo institucije ove države, za njih smo se borili. Oni, valjda koji imaju neke druge svoje predsjednike, neka se klanjaju njima. Hvala vam još jedan put što ste došli.